Do kuće obrtnici svih profila, zdravstvene i obrazovne ustanove. Samo je to dio ponude na danas otvorenom sajmu. Bilo da želite kupiti automobil, upisati tečaj, izmjeriti krvni tlak, uljepšati se ili probati nešto od prirodnih proizvoda, Pampas je ovoga vikenda mjesto za posjetiti. Na sajamskoj priredbi izlaže 160 izlagača iz programa graditeljstva, dom tehnike i opreme, obrtništva, automobilske i prateće industrije, obrazovnih ustanova, fakulteta i učilišta, zdravstvenih ustanova, poliklinika i distributera medicinskih pomagala. Uvjereni smo da će i ova treća ovogodišnja sajamska priredba biti isto tako uspješna kao i prethodne, Osječki proljetni sajam te sajam lova i ribolova. Sutrašnjica će biti onakva kakvu sami napravimo. Poruka je to sveučilištu, gradu, županiji, državi, komori, poduzetnicima. Moramo se dobro organizirati i zajednički pokazati što tu Slavonija i Baranja nudi, kazao je osječki gradonačelnik izrazivši nadu kako će se na sljedećoj sjednici vlade naći gospodarska zona Nemetin i rješavanje posljednjih prepreka za njezino pokretanje. Smatram da se u Hrvatskoj mora mijenjati zakonska regulativa, jer često mi se događa u zadnje vrijeme da obrtnici prelaze u DOO-ove, jer upravo zbog zakona i zbog onoga, onih svih prepreka koje su pred njima. Sigurno da nam je obrtništvo itekako bitno i često ističem, bez malih nema velikih, a bez velikih nema malih. Moramo mijenjati i jedan od temeljnih zakona, onaj o prostornom uređenju, kazuje ministar Ivan Vrdoljak, a komentirao je i pad bruto društvenog proizvoda u Hrvatskoj od 1,3% u prvom tromjesečju ove godine. Svi smo odgovorni. Odgovorna je vlada, odgovorno je svako ministarstvo, odgovorna je svaka županija, svaki grad, odgovorna je politika, sve komore, sve institucije koje predstavljaju državu, jer svatko treba donijeti novu vrijednost. Jedini koji nisu odgovorni za to su naši građani. Jedini koji nisu odgovorni za pad i recesiju su oni koji u stvari najviše trpe. To su građani. I niko nema pravo da kaže da je aboliran. Svatko je mogao dati jednu dodatnu vrijednost više, uključujući i mene. No, izlagači na Somidom Expo sajmu žele se predstaviti, privući nove klijente i tako pokrenuti gospodarstvo. Već tradicionalno na sajmu se predstavlja gospodarstvo grada prijatelja Osijeka, Tuzle. A na sajmu je danas boravilo i izaslanstvo regije Vinica iz Ukrajine.